Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Kako smo već izvijestili, Brođani od jučer i službeno mogu piti vodu iz svojih slavina. Nakon 10 dana Hrvatski zavod za javno zdravstvo proglasio je vodu zdravstvenom i ispravnom, a to je potvrđeno i na sjednici Stožera civilne zaštite. Na mjestu ekološkog incidenta i jučer sudski vještaci koji će utvrditi sve okolnosti puknuća cjevovoda, možda i dati odgovor ima li sve zajedno veze s onečišćenjem vode. Od poslijepodne s terena pristižu i cisterne koje su tijekom krize s vodom opskrbljivale stanovnike Slavonskog Broda i 6 općina. Akcija je završena. Sami znate da je stručno prvenstvo objavilo da je voda zdrava za piće. Mi smo sve ekipe s terena povukli, oni se vraćaju u svoje postrojbe, a normalno 7000 litara vode u svakom spremniku, to je 7 tona, da ne bi taj teret vukli nazad zbog samog opterećenja i vozila i potrošnje, voda se istoči i vraćaju se prazni nazad u spremnike. Policija je tijekom pojačanih nadzora prošli tjedan sankcionirala 350 prekršaja u prometu. Samo preko vikenda utvrdili su da je 18 vozača bilo pod utjecajem alkohola, a zbog kojeg se događa najviše prometnih nesreća. Policija će stoga nastaviti s pojačanim nadzorom prometa. Svakako apeliraju na vozače da budu savjesni i odgovorni, ne sjedaju za upravljač vozila ukoliko su konzumirali alkohol, već upravljač vozila prepuste trijeznoj osobi. Ova prva tri mjeseca ove godine smo zabilježili 26 prometnih nesreća u kojima je zabilježen alkohol, znači gdje je jedan od sudionika bio pod utjecajem alkohola. Također i ove dvije prometne nesreće sa smrtno stradalim osobama, nažalost, uzrokovali su vozači pod utjecajem alkohola. Što znači da alkohol, unatoč svim našim mjerama i aktivnostima, kako preventivnim, tako i ovim represivima, i dalje je značajan, čini značajan, znači, udio kod vozača koji su sudjeluju u prometu. Tako je, kao što je kolegica rekla, mi ćemo nastaviti pojačanu aktivnost upravo prema vozačima koji konzumiraju alkohol i upravljaju vozilima pod utjecajem alkohola. Da poduzetnici itekako imaju i mogu imati puno koristi od europskih fondova za ulaganje u unapređenje svog poslovanja, primjer je i slavonsko-brodska tvrtka Brod Plast za proizvodnju plastike. Njihov 892.000 kuna vrijedan projekt pod nazivom Uvođenje tehnologije za konkurentnost i rast, kojim će kupiti novi stroj i zaposliti nove djelatnike, dobio je potporu iz Europske unije s 31% sufinanciranja. Projekt uključuje nabavu i kupovinu stroja za puhanje plastike, što predstavlja jedan iskorak u segmentu drugačije prerade plastičnih masa, s kojim ćemo dobiti jednu novu vrstu proizvoda koju do sada nismo radili. Samim tim ćemo povećati konkurentnost, a to sa sobom povlači i zapošljavanje novih radnika. Projekt je u fazi provedbe, odnosno završena je faza nabave, čekamo sada da nam se isporuči stroj, nakon kojeg slijedi implementacija, obuka i zapošljavanje novih radnika. Trenutno sada zapošljavamo 72 ili 73 radnika, znači kada projekt u potpunosti zaživi, sam taj projekt će donijeti minimalno 4 novo zaposlena radnika. Protiv posljednje plasirane ekipe u drugoj ligi Istok, rukometaši Broda nisu imali većih problema i zabilježili su očekivanu pobjedu. U 16. kolu Brođani su se na domaćem parketu lako obračunali s Lipom iz Lipika i Pakraca, koja je na posljednjem mjestu sa samo 2 boda, odnosno ima jednu pobjedu. Bila je to rutinska pobjeda rukometaša Broda koji nisu imali većih problema protiv posljednje plasirane ekipe. Na neki način ova utakmica bila je malo jači trening za završnicu sezone. Josip Sarić je s 8 golova bio najučinkovitiji u pobjedničkom sastavu Broda. Do njega je Davor Alajica zabio 6, a Ivan Rašić 5 golova. Možemo reći da je očekivana pobjeda. Mislim da nije dolazila u pitanje ni u jednom trenutku. Bila je dobra prilika da svi igrači odigraju. Gledali smo da svi dobiju minutažu i mislim da je prošlo sve u redu.
Mice sunčano vrijeme uz promjenjivu naoblaku. Puhaće umjeren jugozapadnjak. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 17 i 22 Celzijeva stupnja. Pratili ste vijesti, hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.